Dobro večer, dobrodošli poštovani dragi gledatelji, dobrodošli još jedan jedan na jedan. Zdravka Bušić, moja večerašnja gošća, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama, želim i vašim gledateljima. Evo, vi ste danas u ulozi saborske zastupnice, imali ste podosta socijalnih uloga u životu, ali danas ste saborska zastupnica, pa ćemo vas tako i najaviti. Iako ja ne znam puno osoba u Hrvatskoj koja bi tako ekspertno mogli govoriti o ovoj temi o kojoj ćemo govoriti, a ona je vezana, ponajprije, bit će i drugih pitanja, uz događaje, recentne događaje naravno u Bosni i Hercegovini, mislim dakle i na posjet i premijera, to je predsjednika vlade Plenkovića, ali i visokog izaslanstva, dakle Evrope. I najbolje da odmah krenemo sa cijelim tim klupkom pitanja koje se nekako treba razmrsiti i koje iz emisije u emisiju sa raznim gostima pokušavam rasvijetliti sa svih strana. Zato kažem, nismo se do sada sreli u emisiji, ali sasvim sigurno mogu jamčiti da je to moj grijeh i da ste, i kad je riječ o ovoj temi, vjerojatno jedan od najpozvatnijih sugovornika, to je sugovornica. Najkraće rečeno, kakav je danas položaj hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini? Da, danas položaj hrvatskog naroda danas u Bosni i Hercegovini je složen, jako složen, ali on je daleko bolji nego je on bio recimo od 2000-te na ovamo, pa sve do, ja bih rekla do 2016. ili 2014. recimo kad Hrvatska je ušla u Evropsku uniju, to znate 2013. I hrvatski zastupnici su odmah, doista odmah, ja sam također bila taj zastupnik, znači tu je bio gospodin Andrej Plenković koji je danas predsjednik vlade Republike Hrvatske, gospodin Stier, Dubravka Šuica je također bila i, i Ivana Maletić. Međutim, mi smo se nekako... ja bih rekla, Andrej Plenković se stvarno angažirao i Davor Stier, naravno, kako sam ja po mom podrijetlu. I ja sam rođena u Imotskom, kako znate, odrasla sam u Bosni i Hercegovini i to mi je nekako životni interes, ja bih rekla. Tako da smo nas troje se, pa naravno bila je tu i gospođa Šuica i gospođa Maletić, mi smo se stvarno... Mi, znači, zastupnici HDZ-a smo se doista jako angažirali kako i na koji način osvijestiti zapravo i potaknuti pitanje to koje je zapravo doista, ja bih rekla, ništa se nije događalo tu, a Hrvati su sve od 2000 na ovamo gubili svoja prava. Kako zapravo, što je Andrej znao reći, zapravo emancipirati to pitanje? Kako, što učiniti? E, tako smo mi, kao što vjerojatno ste, ja se nadam i čuli, da smo mi uspjeli imati jednu deklaraciju, odnosno rezoluciju o Bosni i Hercegovini kao takovoj, naravno, pa smo gdje smo doista malo pomalo upoznali smo ljude, odnosno zastupnike, razgovarali s njima, naravno, to je bilo i u Odboru za vanjsku politiku. Tako da s vremenom smo mi to pitanje otvorili. Rezolucija je prošla u Europskom parlamentu. Tako da je, sjećam se da su tada došli Hrvati. Zapravo prvi put se počelo govoriti nešto u međunarodnoj, ja bih rekla, pozitivno, na jednom drugom, na jedan drugi način se počelo govoriti. Evo, to... Koji ste se tada ovoga stavovima, da ne velim predrasudama, susretali? Predrasuda, naravno, nažalost, nažalost. Kad govorite o tome da se po prvi put počelo pozitivno govoriti. Je, pa naravno. Postavljam, znate da se o nekom narodu ovoj ne može govoriti bez predrasude, samo negativno. Da, hvala. Gledajte, nažalost, Hrvati u Bosni i Hercegovini nekako imali su tu etiketu nekog remetilačkog čimbenika, da oni su bili oni koji zapravo započinju te podjele i vi znate sami koji sve epiteti i
prate i Hrvatsku, pa i od Tuđmana na ovamo. Tako da Hrvati su zapravo zato i jesu bili u tom položaju, zato što, a nikad nisu zapravo ovi adresirali bošnjački unitarizam ili srpski separatizam toliko koliko su. A Hrvati kao najmalobrojniji narod su stvarno bili, ja bih rekla, uvijek su nekako gledani za sve ono što se događalo loše kao žrtveni jarac, ja bih rekla, što se u politici zna reći. Tako da postepeno, malo pomalo se to ipak mijenjalo. E sada... Jedan put pitanje. Je li tako je percepciji zapravo predležao jedan stav o tome da su Hrvati htjeli dijeliti Bosnu, pa da je ta intencija podjele BiH na neki način uzrok današnjem nezavidnom, još uvijek nezavidnom, unatoč poboljšanju položaju Hrvata? Da, nažalost, to sam baš htjela sada reći. Od samog početka, znači od 90-ih na ovamo, vi znate da je to, nažalost, Hrvate pratilo to, ta sudbina nekako da su oni odgovorni za sve što se događalo tamo. A Hrvati su se oslanjali, naravno da će se oslanjati na hrvatsku politiku i na Hrvatsku, jer Hrvatska je na koncu konca njihova matična domovina. Tamo je domovina njihova, Hrvatska, Bosna i Hercegovina je domovina i hrvatskog naroda. To uvijek trebamo naglasiti. Međutim, evo, ajde pođemo s početka. 1992. godine, kad je Kutiljero došao s planom. Svi mi, oni koji se bavimo tim i koji pratimo to, znamo za Kutiljerov plan iz 92. početak 92. Tko je odbio? Odbio je Izetbegović. Tako da, a ja bih mogla samo o tom, recimo, kako i na koji način je to bilo. Hrvati su, znači, bilo je 5 mirovnih sporazuma. 5. Prva tri su propala, kako znate. Znači, Kutiljerov je propao zato što Izetbegović nije htio. Kasnije je bio Vance-Owenov plan, 1993. koje su opet Srbi nisu prihvatili. To, ako želimo malo više o tome i šire, Hrvati su prihvatili taj plan. E, onda je došao Owen Stoltenbergov plan koji također Izetbegović je odbacio. Potpisao je i sljedeći dan, drugi dan ga je odbacio. Znači... Koje su, kad kažete, možemo li sumarno ili su posve divergentni razlozi o tome, zašto su se ti planovi odbacivali? Ovako, znači, zašto? Zato što je... Izetbegović, ja ne znam je li vi, sigurno ste čitali, čuli ste, vi ste čovjek koji prati sve to, njegova deklaracija. Da, znam. E, da. Zapravo, ako čovjek pročita to, onda se zapravo jasno je što su njegove ciljevi bili. Znači, ako bi mi gledali Kutiljerov plan je imao županije. A uvijek je bila podjela na nacionalnim načelima. Znači, kad netko optužuje Hrvatsku i Tuđmana, uvijek je sve do jedan plan koji je međunarodna zajednica imala za Bosnu i Hercegovinu je zapravo i je bila nekako podijeljena na ili ustrojena na na nacionalnim načelima, jer oni su vidjeli, naravno, njima je bilo jasno da Bosna i Hercegovina, i to je dobro, njima je bilo jasno da Bosna i Hercegovina ne može drugčije opstati. Tako da, Izetbegović je najprije potpisao to, to je bilo, znači, u ožujku 1992. godine, i za čudo veliko on je onda razgovarao sa, sjećate se, Warren Zimmerman? Da. I on je nakon 10 dana Izetbegovića povukao. Znači, odbacio je taj plan. Zašto?
Zato što je on uvijek imao, apsolutno to, u pravu ste kad pitate zašto, zato što je on uvijek imao te maksimalističke ciljeve i stvoriti jednu muslimansku državu. I on nije nikad prihvatio da Bosna i Hercegovina kao država bude ustrojena tako da tri konstitutivna naroda budu zapravo ravnopravni u toj državi. A mi imamo primjera u svijetu gdje je to tako. A ovaj drugi, naravno drugi je nažalost ovaj Vance Owenov plan također. Isto, samo ovaj plan je bio na pokrajinama. Znači, sjećam se jako dobro, samo me zaustavite ako previše detalje idem. Samo dajte, jer to meni se ne priča više. Da, točno. Znači, Vance Owenov plan je bio zasnovan na 10 pokrajina. Od kojih su i mogu ići u detalje, jer ja se toga jako dobro sjećam, jer to je mene bilo od životne nekako važnosti. Ja sam to pratila jako dobro, jako nisam povjesničar. Tako da je i teritorije bio podijeljen. Tako da se znalo da je 44% teritorija u Vencovenov planu pripadalo Srbima, 44% muslimanima, 12% Hrvatima. Općina je bilo, Hrvati su, ja mislim, trebali dobiti oko 20 općina. Naravno, Srbi najviše. Ali po teritoriju su jedan i drugi bili bili jednaki. Znači, međutim, ovaj plan, rat je već bio, kako znate, 1993. I ovim planom, 8. i 10. što je za nas, Hrvate, bilo jako bitno, je išla u korist, naravno, to je bila hrvatske jedinice, ustrojene te nacionalno, u nacionalnom načelima. S obzirom da su muslimani, odnosno Bošnjaci, izgubili jako puno teritorija u to vrijeme, Izetbegović je naravno postavio se na druge načine. Međutim, kad je taj plan Srbi su odbili zato što su oni vidjeli ako bi se oni morali povući i Karadžić nije htio potpisati i onda je to Karadžić, makar je bio pod pritiskom i onda je kad je došao natrag, on je rekao da Skupština mora to odobriti. Skupština nije odobrila zato što je Mladić to sve minirao i tako da ne idem dalje. Međutim, kasnije, ponovno, plan je propao od Izetbegovića zato što su muslimani, odnosno Bošnjaci. Dobro, onda su se Bošnjaci te kasnije, onda smo, tako je bilo, zvali smo muslimane, naravno. Kasnije su došli se sa imenom Bošnjaci, ali onda ću govoriti muslimani, odnosno Bošnjaci. Oni su zapravo htjeli, zašto je počeo rat između Hrvata i Bošnjaka? Zato što su oni htjeli teritorijem nadoknaditi ono što su izgubili od Srba. Jednostavno rečeno, i to je sasvim jasno, Danas tko govori i ne gleda što se zapravo događalo u tom ratu i što se događalo sa pokušajima međunarodne zajednice da mirovnim sporazumima dođu do nekog rješenja i ovih svih miniranja, ja bih rekla, sva tri pokušaja, ta i jedan i drugi i treći, dok nije došao Washingtonski sporazum u 1994. koji je onda tek potpisan i ostao je taj četvrti na snazi. Naravno, i peti je bio, kako i sami znate, Dejtonski sporazum. Idemo sad obrnuti stvar. Iz perspektive pak Herceg Bosne, mnogi tvrde, ili postoji isto tako viđenje,
da je hrvatska politika na čelu sa predsjednikom Tuđmanom cjelovitost Hrvatske zapravo ostvarila na račun postojanja Herceg Bosne? Ne, ja se s tim ne bih... Ali ste čuli za tako? Naravno, naravno. Toliko puta se o tome, pa i danas to govore. I danas to neki pišu i govore. Ovako, što se tiče da Herceg Bosna, hrvatska zapravo zajednica Herceg Bosna se stvorila onda zato što je bilo potrebno je stvoriti. I apsolutno ona je stvarno učinila svoje, ona je obranila hrvatskog čovjeka na hrvatskom prostoru onoliko koliko je mogla. I naravno da nije bio HVO-a i Herceg Bosne, Bog sam zna što bi bilo od Hrvata u to vrijeme ratnih sukoba. Ja mislim i uvjerena sam što se god više o tome istražuje, što god povjesničari o tome ozbiljnije govore, da će sve više i više biti jasno koliko je bilo potrebno stvaranje Herceg Bosne i HVO i koliko je zapravo koliko je to vrijedilo za, odnosno značilo za Hrvatsku, za obranu Hrvatske. Jer nemojte, najviše je zapravo, naravno da su oni čuvali leđa Hrvatskoj. Oni su čuvali, te kako su čuvali leđa. I da nije bilo zapravo tog otpora tu, niti bi se Hrvatska, pa vi sami znate što je to bilo. Ali to je prilično jasno. Ali ovo pitanje ostaje visiti u zraku. To o Tuđmanovom ustupku međunarodne zajednici na račun Herceg Bosne, eto, ostane na cjelovitost Hrvatske. Pa vi znate da je Herceg Bosna ušla u sastav federacije u Washingtonskim sporazum 1994. godine. A da se to dogodilo. Herceg Bosna je izvršila zaista svoju ulogu koja je doista bila potrebna i neminovna, ja bih rekla. I to se pokazalo i kroz taj nemilosrdni rat. Mnoge interpretacije, mnogi govore, međutim, Herceg Bosna je bila potrebna, kako kažem, i za očuvanje Hrvatske, ali za očuvanje i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ne samo za očuvanje Hrvatske. I kasnije da nije bilo toga, pa čujte, to je stvorila se jedna pretpostavka za sve ono što se događalo u drugoj polovini 1994. i naravno 1995. I naravno da što svi znamo kako i na koji način se osvojio Knin, da nije bilo pripreme s ove strane, ne bi se Knince ne bi naravno mogao. Tako da je sve to imalo svoga smisla, sve to imalo svoga rezona i Tuđman je kao strateg koji je stvarno znao kako i na koji način zapravo ravnotežu tu držati. Ja mislim da je maestralno odradio svoj posao. I ne bih rekla da je žrtvovao sada, da je se netko žrtvovao za nešto. Čujte, to je bio nemilosrdan rat i Tuđman je znao, ali Tuđman je nikada nije suma smetnuo interes hrvatskog naroda i hrvatskog teritorija u Bosni i Hercegovini. U svjetlu ovog razgovora o odustanju od dogovora, što mislite, hoće li i ovaj posljednji dogovor u BiH biti izigran, biti na neki način jednostavno jedan od tih dogovora o kojima ćemo možda za 5 godina vi i ja pričati opet kao jedan u nizu? Pa ja... S tim u vezi, može li se uopće u ovoj konstelaciji odnosa snaga naći rješenje za BiH?
Pa trebalo bi se naći. Ja se nadam da će se naći. Ja doista se nadam i ne bih u ovom času bila toliko skeptična i rekla da će ovaj pokušaj zapravo biti samo jedan od koji su već bili. Ne, ja se doista nadam jer gledajte, vi vidite da Bosna, zašto su evo sada došli u prošli tjedan u Sarajevu je došao došla je Ursula von der Leyen, predsjednica komisije, naravno da je to sve zaslužan predsjednik vlade Andrej Plenković, jer gledajte, kome je u interesu tamo? I to isto ako imam malo vremena zapravo dotaknuti kako je to sve išlo, na koji način je to jedan progres činilo prema naprijed. I zapravo ja doista sam uvjerena, ne da sada govorim i na pedestal stavljam neke ljude, u ovom slučaju Andreja Plenkovića, nego doista da nije on tu stvarno uložio svoj, ja bih rekla, i integritet i ono, sve ono što on predstavlja, ne bi Bosna i Hercegovina došla do ove točke. A ona je zapravo došla, evo sad svi možemo, znamo i čitamo da Europska unija bi mogla donijeti svoju odluku u trećem mjesecu, odnosno da otvori pregovore. Vi znate da je 2014. Da, znači evo prije 10 godina kad je bio Čović član predsjedništva Bosne i Hercegovine, da je on predao zahtjev. I da i tada da također zato što je se angažirao Andrej Plenković koji je tada bio zastupnik u Europskom parlamentu. Znači, 10 godina prije je predan zahtjev za... Odgovarali to svima? Ja se doista nadam, makar pa vi znate iz ovog svega što vidimo i čujemo i pratimo i stvarno, ako smo objektivni, a objektivni valjda jednom trebamo biti, makar je puno toga je toliko krivoga rečeno oko toga, da Hrvati su, ja mislim, onaj stroj, onaj motor koji vuče to naprijed. I to je stvarno tako, jer imamo tendencije ove koje smo spominjali ranije, jedne na jednu stranu unitarističke, na drugu stranu separatističke, ali Hrvati tu doista imaju interes najveći nekako i za NATO i za Europsku uniju. Ja se doista nadam da ova druga dva konstitutivna naroda će isto zapravo da su već sada da je dozrijelo, ja bih rekla, dozrijelo vrijeme da... Jer gdje je mjesto Bosne i Hercegovine ako nije u Europskoj uniji? Gdje? Tako da sad, ako oni ne iskoriste ovo vrijeme sada i ne dogovore se, a kako vidite ova vlada sada stvarno, ja mislim da ide velikim koracima naprijed. Tako da nadam se, makar ovo, vi ste možda aludirali na ovo što u Laktašima su se dogovorili prije nekoliko dana, pa opet, valjda... A počela je obstrukcija. Opet je počela neka obstrukcija, da, znam. Obstrukcija je počela prije, već za samog boravka. Plenković se ne želi. Mislim, zašto strani predsjednik vlade u našoj državi uopće ovoga nešto? Pa se onda naravno prirodno nije htio sastati sa predsjedništvom zbog naravno prisustva Željka Komšića, pa je onda to dalo povoda, mislim, neslučajnom relativiziranju cijele stvari i sve svedeno na interne bosansko-hercegovačke, dakle, odnose. Bez ikakvog senzibiliteta za širi plan, znači, širu sliku. Da. Ja razumijem, mislim, da se može, to se i kod nas dešava se u Srbiji, dešava se svugdje, da se može, sad reći bosanski, onako čaršijski, stalno baviti svojim sitnim malim problemima, ali ne razumijem koliko se ustrajno može ne htjeti
vidjeti, mislim, šira slika. Znači, kod nas u Hrvatskoj, pa smo pričali u posljednjoj emisiji, gospodin Pupovac i ja, o jednoj epizodi, kako sam počeo raditi u prosincu sa 1991. Pa kad me pitate se sjećate, naravno da se sjećam. Nažalost, previše toga se sjećam. I onda sam tako prizvao u pamćenje jednu opasku Vesne Pusić, koja je tada bila dakle, u parlamentu, u saboru našem u tom odboru i došla je u emisiju, ja sam je zvao, sva egzaltirana, ali ujedno i na neki način rezignirana. I rekla mi je, Romano, ja, kako smo van emisije na ti, ja imam dojam da naprosto netko u Hrvatskoj opstruira naš ulazak u EU. Dakle, i kod nas se to dešava, nemojmo se praviti sveci. Ali, sada ja malo širo pitam, je li moguće da, evo recimo, jedan takav sasvim razumljiv i legitiman potez tog nesastajanja zbog prisustva Komšića postane, mislim, važni ili dade, mislim, ovoga intonaciju cijele stvari umjesto da se raspravlja o bitnom? Nažalost, apsolutno sve što ste rekli, ja bih se složila i slažem se zato što, gledajte, to baš sam čitala i čovjek stvarno, čovjek može biti samo i jadan i tužan kad gleda na kako i na koji način. Zapravo, je li to bitno što se Andrej Plenković nije sastao sa Komšićem? Osim toga, pa ja mislim da nitko od nas nije ni očekivao da bi se on mogao sad. Andrej Plenković da ide Komšiću kao predstavniku hrvatskog naroda, a znamo dobro, kako uostalom, je... Dobro, uostalom, to nije jedan proizvoljan... Pa, čekajte, ali što je to uopće bitno? To nije jedan proizvoljan gard. To je pred pogotovo licem Evrope, a tamo su, rekli ste tko, jedna snažna politička gesta oko koje u Hrvatskoj, začudo, bez obzira na ovaj razgovor dva zagrebačka brda, ne Pantovčakare, slobodno, da, oko koje čak začudo postoji konsenzus. Ne bi se ni Milanović sastao sa Komšićem u ovom trenutku. Dakle, hoću kazati, postoji naprosto hrvatska legitimna pozicija, postoji logičnost te pozicije i nakon toga, mislim, dovoditi, mislim, Andreja Plenkovića uopće u pitanje u ovoj celoj intenciji, potpuno je, kako da velim, ne promašeno, nego to je nerazumijevanje, mislim, ovoga, naprosto gdje smo danas, gdje živimo i kako vi velite, gdje bi Bosna trebala biti. Točno. Umjesto da su stvarno, jer Andrej Plenković je doveo je zapravo, jer zaslugom njegovom došla je Ursula von der Leyen i Mark Rutte. Umjesto da o tome koliko je to bitno i koliko je stalo zapravo da Bosna i Hercegovina konačno krene korakom naprijed, oni su se zapravo prihvatili i mnogi tamo mediji, čitala sam dosta o tome, da to je nepoštivanje njihove države. Gledajte, zar je doista Komšić nepoštivanje države? Komšić je u Hrvatskoj, kao što sami znate, persona non grata, zato što je on došao zapravo glasovima. On je član hrvatskog, predstavlja hrvatski narod. Šta je hrvatski narod? Tamo kaže iz reda hrvatskoga naroda. Pa onda je se trebao biti valjda biran po iz reda hrvatskoga naroda, a ne one 90 i nekoliko posto, ja mislim, su ga izabrali Bošnjaci. Osim toga, mi imamo, dostupni su svi ti rezultati gdje i na kojem mjestu, recimo na mjestima gdje nema dva Hrvata, on je dobio 100% glasova. Znači, svima je jasno što se događa. Svima je jasno kako i na koji način on već 16 godina će biti. 16. Pa to je stvarno nešto nečuveno. Ja mislim, i kad vi objasnite stranim diplomatima... Dobro, ali postaje jasno u tom senzibiliziranju koje traje jako dugo. Vi ste sami kazali i ta ekipa, dakle vi, Andrej Plenković, Stier, da ne nastavljam. Sad, započela sam sa jednom drugom vrstom senzibiliziranja, ali sada tamo postalo zorno i jasno koja su to legitimna prava Hrvata u BiH, da to kako kažem. I da je ova situacija s ovim izbornim zakonom osporavanje tih legitimnih prava.
Pa upravo to. Upravo to. Sada zato mi i nastojimo da Bosna i Hercegovina stvarno krene i da otvori te pregovore. Kad jednom otvorite pregovore, onda svi ti koji su akteri, onda bi se drugačije, ja sam sigurna da bi se ponašali drugačije, ne samo političari, nego bi se drugačije ponašali i ostali. Zašto? Zato što onda se suoče sa stvarnošću. Jer otvoriti pregovore i otvoriti određena poglavlja znači početi raditi, a ne samo zapravo otvarati neke teme koje uopće nisu teme. Teme su zapravo kako i na koji način ta država može uopće preživjeti. Svjedoci smo da ona nije funkcionalna i svjedoci smo što se događalo, ali Hrvatska ne može. Ja sam doista, trebamo istaknuti da Hrvatska čini sve u zadnjih, ja bih rekla, najviše u zadnjih 5, 6, 7 godina, da se pokrene stvarno to sa mrtve točke. E sada, s obzirom da bošnjačkoj strane nekako imam osjećaj, ali ja se nadam da sada ovi koji su ova trojka i stvarno na način na koji oni funkcioniraju, a samo ja sam se iznenadila malo kad sam vidjela da zapravo Konaković se najprije složio i zapravo prihvatio dogovor o izmjeni izbornog zakona, onda odjedanput. Sada, ja bih volila da nekako... Što još treba napraviti? Bitno je da mi pustimo njih. Naravno, treba vidjeti kako i na koji način pomoći trima stranama. Pomoći u razmišljanju, u pristupi. Mogu da se ovako pitati. Jel vi, ali sad probajmo se emancipirati od toga da vam je to, kako ste rekli, životno važno, da ste rođena u Imotskom Odreslavu, dakle, Hercegovini. Probajmo, dakle, aludiram, dakle, naprosto na vašu dugu i diplomatsku karijeru, ako hoćete, i na jedan mir i serioznost kojom pristupate tim temama. Kad vidite argumentaciju bošnjačke strane, jel vidite vi ovoga neku snažniju logiku da se odbija ta izmjena izbornog zakona? Pa logike uopće nema tu. Zapravo, pa oni su se složili, pa znam da su se, da ne prozivam sada imena, ozbiljni ljudi složili, već davno su pa u razgovorima sa hrvatskom stranom, oni su rekli da apsolutno to je njima jasno da ne može Komšić predstavljati hrvatski narod. To su rekli bošnjački političari. Ne jednom, nego stalno u razgovorima sa međunarodnom zajednicom. E sada, njima je jasno, samo meni, ja bih nekako, vidim sada da su se i neki tu umješali i drugi, dobro bi bilo pustiti njih tri strane da oni to odrade. Naravno, uz asistenciju ili pomoć ili savjete međunarodne zajednice, ali nekako ovo mi je, ja se nadam da će bošnjačka strana, odnosno ovo što smo imali prilike čitati, o čemu vi govorite, da će gospodin Konaković poštivati ono što, odnosno, dobro, nije se ništa potpisalo, to je točno. Osim toga, to nije bio prijedlog, hrvatski prijedlog, odnosno HDZ-ov prijedlog, što oni vole. To je prijedlog bio svih njih. I znaju da je to uvjet da se donese promjene izbornog zakona. Oni to znaju. Zato mi ovo nekako mijenjanje u zadnji čas, odnosno, mi je jako čudno i nadam se, i sad, stvarno se, ja se doista nadam, jer da će shvatiti, da će se ipak dogovoriti, da idu s tim promjenama, jer treba se te neke glavni zakoni promijeniti kako bi predsjedateljica Vijeća ministara, gospođa Krišto, to konačno predala.
Htio sam kazati, dobro, pomaci su ipak očiti, jer se snažnom diplomatskom inicijativom, to čovjek možda ovako... Pa i svijest je nekako. Ne, ali hoću reći, u nekakoj sinhroni čovjek to ne vidi, ali u dijakroni moramo se vratiti u neke dane, sad ću ja se povjeriti vas, pokazati li se sjećate. Naime, tad je to bilo tada ne nepopularno, nego od toga su svi bježali ko vrag od tamjana. Naime, budući da je tako jedna ozbiljna sila ušla u Hercegovačku banku, nije bilo popularno primiti nikog iz te banke. Pa ja sad ne mi zato neka velika moja hrabrost i zasluga, ne znam šta, ali ja sam slučajno imao te ljude. Tan dva nakon toga. Troje, četvoro njih u emisiji. I kad gledam recimo te dane, pa onda recimo tu diplomatsku aktivnost i pobjedu kojom se ipak osujetilo preglasavanje Hrvata u BiH. Da. I o tom bi se mogli pričati. I tako dalje. Dakle, sjetimo se Šmita, sjetimo se svega i svačega što se tu događalo. Mic po mic se ipak stvari popravljaju. Što još treba ili što još moguće uopće diplomatski učiniti da se jednostavno da izborni zakon promijeni? Vi stalno aludirate i to je dobro i pametno je što drugi, treći puta ponavljate sa hrvatske strane, treba pustiti njima da jednostavno sad nekako to sjedne svim stranama. A pri čemu bih vas mogao pitati ovako, je li to uopće zanimljivo srpskoj strani? Skup sa cijelim aranžmanom ulaska u Evropsku uniju? Pa, ako će Bosna i Hercegovina, ja se nadam da će ostati cjelovita, jer neće, međunarodna zajednica neće dopustiti drugčije. Ja se doista nadam, a to su svjesne. Gledamo međunarodne okolnosti danas. Znate što, gospođo Žuž, moram vam upast reći. Da i ne, što se nadam da se nikako neće dogoditi, jer to bi značilo rat. Ali da i ne, pa Banja Luka je uvijek tendirala zapadu. Pa naravno, da. Masu Banja Luka studirala u Zagrebu, gotovo više nego u Beogradu. Banja Luka je trgovinski povezana sa ovim dijelom. To je tamo 250.000 ljudi koji cijelo vrijeme zapravo komuniciraju sa Hrvatskom, sa Zapadom itd. Prema Austriji, je to svakodnevni promet. Mislim, kamo bi išli nego, ja ne znam, u Petersburg, kam bi išli? Pa ja doista se nadam, dobro, kako svima nam je jasno da je to jako složena Bosna i Hercegovina kao država i problem je riješiti. Nije to samo od juče, a evo ako ćemo ići u povijest, Benjamin Kalaj je jadan koliko godina je proveo u Bosni i Hercegovini, pa je na kraju sve bacio u jednu baču pa zapalio pa je vidio. Ali ja se nadam da ipak danas živimo u drugim vremenima i da je prošlo jako puno vremena od ratova i pogotovo u današnjem kontekstu i ovim svim nastojima Evropske unije što da pomogne zapravo da se konačno taj korak učini. Jer jako se puno, kako smo rekli, nije ništa činilo. A vi ste spomenuli da to vrijeme Hercegovačke banke, Berijevi amandmana, Petrićevi amandmana, doista sve ono što se događalo, sve ono što se događalo od 2000. na ovamo do zapravo 2000. uvijek je bilo na uštrb Hrvata i ali, kažem, sad je krenulo naprijed, ne samo u korist Hrvata, nego krenulo je naprijed za sve njih. Ja doista mislim, makar sve ovo što ste nabrojili i naveli što rade zapravo Bošnjaci, kako i na koji način reagiraju i Srbi, da će oni u konačnici vidjeti to, vidjet će da zapravo što prije se dogovore, što prije osvijeste potrebu i nekako tu zapravo, jer gledajte, hoće li ići Srbi, ne mogu, hoće li ići prema Rusiji, pa valjda neće, ja se nadam. A Bosna i Hercegovina, a Bošnjaci, pa
Pa valjda će ostati i doći će im do svijesti da je najbolje u jednoj funkcionalnoj Bosni i Hercegovini, kao što je uvijek međunarodna zajednica predlagala da to bude zapravo zemlja gdje će biti tri konstitutivna naroda jednako imati donekle jednaka prava. A Hrvati zapravo to mi vidimo da nisu imali. I sami znamo, vidimo da sada malobrojnost hrvatskog naroda, to kako oni mogu imati toliko vlasti, a toliko ih je malo. E to je taj problem koji zapravo iz kojeg proizlaze ove sve zapravo reakcije, ja bih rekla, bošnjačke strane. Utiču li unutar hrvatski prijepori na odnose i položaj Hrvata u BiH? Pa ja ne volim prijepore. Ja se nadam da će biti što manje i da znam na što aludirate. Ali ja ne moram aludirati, mogu kazati. Na odnose Milanovića i Plenkovića. Može, ili pravilnije predsjednika Republike i predsjednika Vlade. Gledajte, ali rezultati su očiti. Tko rezultate donosi, a tko lako je govoriti, ali rezultate trebamo učiniti, trebamo nešto pokazati, što se čini, na koji način. Zapravo od same galame i deklarativnog nema koristi. Vi trebate ići u ovom slučaju naravno u Europsku uniju i uvjeravati ljude. Jer vi znate da kad je počelo to sve, kad smo mi počeli taj zapravo ja bih rekla proces upoznavanja političara i parlamentaraca, pogotovo ovih predsjednika, što zna često puta Andrej Plenković reći, skoro nitko ne razumi to. I teško je to. Situacija u Bosni i Hercegovini. I ljudi se, odnosno političari se baš ne upuštaju tako jednostavno. Tako trebate jako puno napora, jako puno strpljenja i zapravo dobiti na svoju stranu i reći i objašnjenja im pružiti kako bi se uopće zainteresirali. Ali nije lako zainteresirati bilo koga u taj bosanski, ja bih rekao, neću reći lonac, ali u to zapravo vrlo složeno i smršeno politički i naravno svaki drugi položaj, odnosno u Bosni i Hercegovini. Interesantno bi mi bilo, vidio sam jedan intervju vaš, mislim u Novom listu, jel tako, je posvećen podosta, dakle, ostavštini doktora Franje Tuđmana kao prvog predsjednika Republike Hrvatske, njegovim pogledima. Stalno se iznova traži od sudionika ili bliskih ljudi da rastumače pa šta je značila pomirba ili tako dalje. Ali ja bih nešto drugo ovoga htio pitati. Naravno, pitaću vas o tome posebno koliko ta ostavština danas živi u HDZ-u. Ali zanimljivije mi je u ovom kontekstu razgovora o BiH pitati, pa nije li od početka zapravo u Hrvatskoj bila jedna dvostruka politika. Jedna je bila Tuđmanova politika spram BiH, a druga još za Tuđmana Stjepana Mesića. I Stipe Mesić je imao naprosto i u evropskim okvirima je to legitimna pozicija, politiku koja i tekako naliježe, mislim, na bošnjački stav o građanskoj Bosni. Koji naravno otvara široko vrata unitarnom Bosni i tako dalje, tako dalje. Ovo što je pričate sa Izetbegovićem, ali to je njegova... Tako da hoću kazati, Hrvatske imate slojeve politike. Danas mi se čini da zbog ove situacije koje ponovo spominjem, mi to više nemamo. Mi imamo na neki način jedinstvenu politiku spram BiH državnu, ali dugo vremena smo na neki način sami sebi bili krivi zbog toga.
Da, složila bi se, ali to je sve proizlazilo zapravo iz nerazumijevanja i jednostavno bošnjačka strana je uspjela toliko toga reći i svi su nekako bili pa ja znam koliko puta u intervjuima dok je predsjednik Tuđman imao intervju, uvijek su zapravo sami vidite da su ga napadali da je on dijelio Bosnu. Evo, to sve, nažalost, je proizlazilo iz toga. Međutim, sve danas vrlo ozbiljni političari, odnosno povjesničari i vojni povjesničari. Isto, evo recimo, pročitajte samo, spomenut ću jednoga, nedavno sam knjigu njegovu čitala, zove se Schrader, on je vojni američki povjesničar. Ja bih volila da ljudi pročitaju tu njegovu knjigu gdje on stvarno dobro, tako dobro opisuje kako je počeo rat između muslimana i Hrvata. A sve je to nekako išlo uvijek i svi su optuživali Hrvate. Čujte, ja sam imao par dana prije. Sve više povjesničara što istražuju, pa evo možete koliko puta slušam Nazora, Antu Nazora, koji stvarno ima vrlo kvalitetne ljude, koji, pa naravno i Hrvatski, odnosno Hrvatski povijesni institut, ima ozbiljne povjesničare koji ozbiljno istražuju to. Tako da će sve to doći na vidjelo, ali samo... Nažalost, malo ljudi to čita danas. Ali fama je spuštena i moramo jako puno raditi, ali ozbiljni ljudi i ozbiljne rašlambe će stvarno doći do tog zaključka da Tuđman nikad nije dijelio Bosnu. Zapravo, to je bio Alija Izetbegović, samo nemamo vremena to. On je nudio Tuđmanu, samo nemamo vremena o tome govoriti. Znači, zato je to ovo što ste vi spomenuli. Međutim, danas, hvala Bogu, veliki smo mi put prešli. Zato se nadam da će i ove sva ova trvenja i u Bosni i Hercegovini danas nekako doći svome kraju. Svima je vidno što se događa. Svima je vidno da je potrebno konačno zaokružiti tu državu. A što se tiče Hrvatske i hrvatskih odnosa, da, hvala Bogu, mi nemamo. Ono što je Tuđman stvarno zacrtao u svojim tim ciljevima, kako i na koji način doći do ravnopravnosti hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da danas mi nemamo razlike barem unutar vladajućih apsolutno zato što smo to, kažem, to pitanje je zapravo, to pitanje uopće nije više pitanje, to je samo cilj. Evo, ja bih rekla tako. To je cilj, na njemu smo jako dugo radili. A kažem, opet se vraćam zato što je to bio jedan plan, jedan zapravo kako i na koji način zapravo pomoći kroz angažman Hrvatske, kako pomoći hrvatskog narodu i zapravo našoj susjednoj Bosni i Hercegovini. Mi smo zainteresirani, pa moramo mi biti, pa to je naše susjedstvo. Mogli bismo o tome jako puno govoriti zašto Hrvatska danas jer je jaka, jer je u Europskoj uniji, jer može, ima utjecaj, čini sve kako i na koji način pomoći susjednoj Bosni i Hercegovini, a u isto vrijeme svjesni smo zašto je potrebno da Bosna i Hercegovina bude jaka država, jedna stabilna država gdje će hrvatski narod imati svoje mjesto u njoj. Tako da jednostavno mislim da smo zreli i konačno da je međunarodna zajednica i Hrvati i Bošnjaci i Srbi da će shvatiti zapravo da nema drugog puta doli
zapravo jednog pravičnog uređenja te zemlje i na očuvanju te države kao cjelovite države. Hvala vam lijepo na vašem gostovanju. Vidim da ste iznenađeni. Ja sam rekao da će proći brzo. Hvala vam puno, ali bit će prigoda da razgovaramo s svim onim pitanjima kojima smo se mislili baviti. Ja se nadam, jer ja sam toliko stvari moramo, se moglo dotaknuti. Da, više, moramo dovršiti emisiju, ali hvala vam lijepo na gostovanju i do sljedećeg susreta, a vidjet ćemo se naravno, evo recimo sve te kompleks pitanja oko Tuđmana, njegova ostavština života te ostavštine danas, recimo za neku drugu zgodu, pa do tada doviđenja. Doviđenja, hvala lijepa. Hvala lijepo i vama, dragi gledatelji, što ste bili sa nama i gledajte nas naravno i sljedećega utorka. Svako dobro.